poštovani predsjedniče Hrvatske vlade, poštovani glavni tajniče, poštovani ministri, poštovane ministrice. Kao što ste čuli, doktor sam znanosti i bavim se područjem tehnologije prometa i transporta. Do sada sam radila na brojnim EU projektima iz područja prometa i logistike. Ali radila sam i za Europsku komisiju kao ocjenjivač projektnih projekata iz područja prometa i same logistike. Samim tim imam dovoljno iskustva da mogu zastupati naše interese u Europskom parlamentu. A ti interesi se vežu uz razvoj prometne infrastrukture, kroz prometne